Kako se vidio, taj se voli. No kako se grle, gledaj to sad. Ali žuti mora uvijek biti zadnji da ga zagrle. Evo ga, žuti mora uvijek biti zadnji da zagrle ovoga, bilog. Ovo je svjetlo pavo, samo svjetlo pavo, samo svjetlo, ništa bebo. Dobro, Gino, dobro. Vidio su svjetlo. Ono pavo, crni oči u Boga, drago. Gino. Dobio, Gino, dobio kost. A pavo, pa čem se misli, kosti, to je to.